U Narodnoj skupštini Republike Srpske izabrani su delegati za Vijeće naroda Republike Srpske i Vijeće naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Klub Srba u ovom vijeću činit će 5 delegata, po 2 iz SNSD-a i SDS-a i 1 iz DNS-a. Izbor delegata prošao je bez rasprave. Sve liste sa imenima bit će proslijeđene Centralnoj izbornoj komisiji na potvrđivanje. U parlamentu Srpske Nada Veletić. Nado, ko su izabrani delegati? Nebojša Radmanović i Sredoje Nović iz SNSD-a, Ogin Tadić i Darko Babalj iz SDS-a i Dragutin Rodić iz DNS-a činit će klub Srba u Vijeću naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Njihova glavna zadaća trebalo bi da bude zaštita vitalnog interesa srpskog naroda. Po istom principu birano je i 28 delegata za Vijeće naroda Republike Srpske, po 8 iz svih konstitutivnih naroda, a 4 delegata dolaze iz reda ostalih. Većina imena je poznata osim u klubu Srba, gdje su za sada izvjesna samo 2 imena. Živko Marijanac iz Socijalističke partije i Lazo Marić iz SDS-a. Preostalih 6 delegata biće birano žjebanjem u Centralnoj izbornoj komisiji. Detalji u prilogu kolege Ajdina Cikote. Savremena tehnika u toku glasanja za delegate nije korištena. Poslanici su iza paravana tajno glasali za liste delegata. U Vijeće naroda Parlamentarne skupštine BiH prošla su po 2 kandidata SNSD-a i SDS-a i 1 iz DNS-a. Za delegate u Vijeću naroda Republike Srpske, konstitutivni narodi kao i ostali glasali su za svoje predstavnike. Poznata su sva imena delegata iz 3 kluba, Bošnjačkog, Hrvatskog i kluba ostalih, i Srpskog samo 2. Pošto je podršku poslanika srpske nacionalnosti dobilo 9 lista, žrijebaće CIK. Biće izvučeno 6 delegata i šešira, tako da ne možemo govoriti. Rasprave o izboru delegata nije bilo. Počela je tek na 3. tački. Izbor generalnog sekretara Narodne skupštine. Na ovu funkciju sa 44 glasa izabran je Marko Aćić. Opozicija je ponovo zamjerila predsjednik parlamenta zašto danas ne biraju 4 potpredsjednika. Izbor potpredsjednika koji će zajedno sa današnjim izborom generalnog sekretara činiti predsjedništvo Narodne skupštine ima veze sa izborom vlade Republike Srpske. Nema političke saglasnosti oko izbora potpredsjednika i vi znate da predsjednik ne bira potpredsjednike. Ne predlaže potpredsjednika, nego političke opcije koje imaju mogućnost da to uradi. Opozicija mišljenja da su mogla biti imenova barem 2, kako kažu, izvjesna potpredsjednika iz bošnjačkog naroda koji će doći iz koalicije Domovina i najveće opozicione partije SDS-a. Pitaju ko će, ako bude potrebno, mijenjati predsjednika. Ne daje Bože, primijenjeno, vi ostanete bez glasa. Naredni 2 mjeseca ne možete progovoriti. Ne možete voditi sjednicu Narodne skupštine. Ili ćemo mi da učimo ovdje onu glasovanje, pokrete rukama i mimiku i pantonimu. Gospodine Čaviću, bilo je izbora, bili su kandidati, ali nisu dobili potrebnu većinu. Izbor potpredsjednika trebalo bi da bude prioritet, kažu u opoziciji. Zato smatraju, nema opravdanja. Ovo je stvar jedne političke, parlamentarne nekulture sa jedne strane i s druge strane flagrantno kršena poslovnika Narodne skupštine Republike Srpske. Ukazuje član 161 koji govori da narodni poslanik može da govori samo o onom što je na dnevnom redu. Ko će biti potpredsjednici trebalo bi da bude poznato na jednoj narednih zasjedanja. Izborom radnih tijela, skupštinskih odbora i komisija završena je prva posebna sjednica 9. saziva Narodne skupštine Republike Srpske. Predsjednik Republičkog parlamenta Nedeljko Čubrilović najavio je da bi već naredne sedmice trebalo da bude održana još jedna posebna sjednica na kojoj će mandatarka Željka Cvijanović tražiti podršku poslanika za sastav nove vlade. Do kraja godine planirana je i sjednica na kojoj će se naći 2 dokumenta – ekonomska politika i budžet za narednu godinu.